Dobar dan, gledate emisiju Riječ i život. Sve što je Bog stvorio, podložno je čovjeku kojeg je stvorio na svoju sliku i priliku. Kako živjeti u skladu sa svijetom? Crkva koja je stoljećima bila jedina nositeljica znanosti i danas predvođena papom Franjom, o tome promišlja. Sveti Franjo Asiški, čiji blagdan slavimo 4. listopada, utemeljitelj je suvremene ekologije, ravnoteže prirode. Na Hrvatskom katoličkom sveučilištu uveden je kolegij Cjelovita ekologija. Današnji su gosti predsjednica udruge Za sad i stablo Ne budi panj Mateja Angelina Kramar i docent dr. Zoran Turza s katedre za teologiju Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Dobrodošli. Hvala. Doktore Turza, tko je za vas Sveti Franjo Asiški? Zbog čega je on važan? Pa evo, najprije hvala vam na pozivu i emisiju. Za mene osobno Sveti Franjo, mogu reći da je jedna trajna inspiracija, životna i vjernička. Dakle, da se dogodilo da jedan mladić iz plemičke obitelji, iz bogate obitelji na kraju 12. stoljeća i početku 13. stoljeća, odlučuje živjeti nakon susreta s gubavcem jednim sasvim drugačijim životom. Dakle, zbog toga mi predstavlja trajnu inspiraciju. Mislim da je on izazov potrošačkom mentalitetu i kulturi današnjega svijeta. Upravo zbog toga on je, rekao bih, i danas aktualan. Aktualan je pogotovo i zbog današnjega pape Franje, odnosno bivšeg kardinala Bergolja, koji je izabrao ime Franje upravo zbog brige za siromahe. I zato smatram da je on izazov i za crkvu današnjeg vremena i za crkvu 3. tisućljeća da ponovo promisli te temeljne vrednote koje je živio Sveti Franjo, a opet slijedeći naravno svoga učitelja Isusa Krista. On je spjevao pjesmu Stvorova, jednu od najpoznatijih i najpjevanijih, kažu, molitava na svijetu. Što ona znači vjerniku, ali što ona znači i čovjeku dobre volje? Pa ovako, on je pred kraj svoga života, dakle 1925. godine, 17. rujna, on prima stigme, dakle svete rane Isusove, i doživlja jedno duboko mistično iskustvo. Godinu dana kasnije, nakon što je već primio stigme i nakon što je teško bolestan i potpuno slijep, on pjeva tu pjesmu. Dakle, ta pjesma je zapravo izričaj jednog njegovog, rekao bih, mističnog uvida kojeg je on zaprimio kao, možemo reći, Boži dar. Dakle, on je prepoznao u jednom mističnom ključu što je to zapravo, što Bog poručuje čovjeku kroz stvaranje i dajući mu jedan zadatak da brine za ovaj svijet. Dakle, ta pjesma zapravo zahvaljuje Bogu za sve stvoreno. I zato je ona, rekao bih, i danas vrlo aktualna i, rekao bih, i danas mnogo pjevana, pogotovo među Franjevcima koji slijede primjer Svetoga Franje. Gospođo Kramar, zbog čega je važno biti ekološki osviješten? Zato što na taj način ekološki djelujemo i na ostale pojedince. Važno je u današnje vrijeme širiti ekološku svijest i zadržati je, onaj eksponencijalni rast o ekološkoj svijesti. Da bismo kolektivno postigli svi zajedno nekakvo pozitivno djelovanje, potrebno je djelovati kolektivno, odnosno sinergijskim učinkom, davati pojedinačni doprinos da bismo dobili rezultate sinergijskog učinka. A što ljudi negiraju kad je riječ o klimatskim promjenama? Da je uopće klimatska kriza prisutna. Dakle, i građani i nadležne institucije negiramo naše ljudsko štetno djelovanje po okoliš i prirodu. Smatramo da su većinski faktori oni prirodni, no antropogeni utjecaji su također, odnosno ljudski učinak po štetu klimatskih promjena je također prisutan. E, sad je zanimljivo pitanje. Potpisujemo vas jasno i najavili smo vas kao predsjednicu udruge za sadi stablo Ne budi panj. Kako je došlo uopće do takve jedne udruge, do takve jedne akcije? Došlo je promatranjem velikih prirodnih katastrofa, odnosno požara, poplava, ledoloma. Zapravo to bih više stavila u kontekst potrebe za djelovanjem. Tu više ne govorimo o zaustavljanju klimatskih promjena, ovdje govorimo sad o prilagodbi na one postojeće već klimatske promjene. Kakav je odaziv za tu akciju? Ona se provodi kada, u koje vrijeme? Akcija se, odnosno kampanja, se provodi ove godine u 11. mjesecu od 16. do 22. studenog. Sudjelovat će i građani i odgojno-obrazovne ustanove kao i nadležne institucije. U suradnji sa Šumarskim fakultetom u Zagrebu ćemo odraditi onaj stručni dio.
sudjelovat će apsolutno svi rasadnici. Pozivamo na sadnju autohtonih i medonosnih sadnica, odnosno voćkarica, tako da izbjegnemo migraciju štetnika i invazivnih vrsta. A koja je to po redu akcija? Ovo je druga godina. Druga godina. Imate li možda rezultate prve godine ili nešto osluškujete, jeste li nešto uspjeli saznati? U prošlogodišnjoj kampanji zasađeno je 60.000 stabala u periodu od 3 dana. Sudjelovale su sve županije u Republici Hrvatskoj, uključujući grad Zagreb. Procjenjuje se da je sudjelovalo oko 23.000 sudionika, što raznovrsnih organizacija i građana. Najveći postotak su sačinjavale odgojno-obrazovne ustanove, odnosno njih 600. Je li ta sadnja po čitavoj Hrvatskoj ili su nekakva područja posebno izdvojena, odabrana? Kampanja je zamišljena na način da djelujemo na lokalnoj, regionalnoj i nacionalnoj razini. Voljeli bismo kasnije to proširiti i na međunarodno. Prošle godine nam se priključila je Republika Makedonija i Bosna i Hercegovina, što je odličan odaziv jer dakle vidimo da priroda, odnosno okoliš, ne poznaje granice i potrebno je ljudsko djelovanje. Vi osobno i vaši suradnici imate li potporu, jer kažu danas da bez potpore teško nešto može uspjeti? Prvenstveno u potpori moramo identificirati cilj oko čega nam je ta potpora potrebna. Naš cilj je dizanje svijesti u ekološkim izazovima. Kada mi građanima uspješno prenesemo da se to tiče i njih i da smo, odnosno priroda je trenutačno ta koja je u deficitu, ali sa raznim projekcijama na 2040. i 2070. mi smo ti, odnosno ljudska vrsta, ta koja će biti u deficitu. Zato treba u skladu s time reagirati preventivno. Kad sve stignete? Ne znam. Da. Bog providi, jel tako? Tako. Dobro. I Franjevci, konventualci, vjerni Svetom Antunu, puno toga baštine od Svetog Franje. Da im je asiški siromašak na srcu, svjedoči odnos prema potrebitima koji svoj život ne mogu zamisliti bez postojanja pučke kuhinje na Svetom Duhu. Na Svetome Duhu imamo jedno vrlo specifično poslanje, jedno vrlo specifično djelovanje, izuzev onih redovitih župnih aktivnosti, pastoralam, dakle rada sa mladim ljudima, sa obiteljima, sa djecom. Ovdje na kućnom broju 33 smještena je već 25 godina pučka kuhinja, ova Caritasova pučka kuhinja, koja tu svoju, dakle, konkretnu ljubav prema svakome čovjeku, dakle, bez iznimke. Dakle, bez iznimke, to je važno naglasiti, na nacionalnu, vjersku ili bilo koju drugu opredjeljenost, nego promatramo čovjeka kao takvoga, a to je i Sveti Franjo činio u svome životu, promatrajući i gledajući u svakoj osobi ljubljeno dijete Božje. Evo, po tome primjeru, po tome nadahnuću, i mi, shvaćajući da ovo trenutak na koji smo pozvani, nastojimo dati odgovor konkretnim svjedočanstvom života, ne praznim pričama, nego vrlo konkretno da pomognemo čovjeku ovoga koji je u potrebi. A taj čovjek je danas gladan, kako kruha, ali još više možda i duha. I to je ono što nedostaje današnjem čovjeku. Tako da ovdje u ovoj pučkoj kuhinji imamo jedan cjeloviti pristup svakome čovjeku koji dolazi. To je kroz rad s volonterima se nastoji oformiti ta jedna socijalizacija ljudi koji dolaze ovdje, koji su često na periferijama, kako Papa Franjo zna govoriti o svojoj pontifikatu i kako govori, koji su udaljeni i od crkve, i od Boga, i od ljudi, i oni kada dolaze ovdje po komad kruha, nastoji im pružiti osmijeh, lijepu riječ, razgovarati s njima, da osjećaju tu jednu pripadnost, da je crkva uz njih, da smo mi kao fratri, Franjevci, zajedno sa našim suradnicima, sa našim prijateljima, evo, bliski tome čovjeku koji se našao u materijalnoj, ali i u duhovnoj bijedi. Koliko napose Franjevci i dakako crkva u cjelini potiču na ljubav prema stvorenome, na očuvanju onoga što nam je Bog dao? Brojni mladi ljudi se i danas upravo nadahnjuju na životnom primjeru Svetoga Franje Asiškoga i oduševljeno kroz evo više od 800 godina nasljeduju Isusa Krista po primjeru upravo Svetoga Franje Asiškoga. Ta konkretna ljubav prema svemu stvorenome koji je na osobit način propagirao, zastupao, ali još više živio Sveti Franjo Asički, vidljiva je u svakom vremenu na njemu svojstven način. Tako da i danas u 21. stoljeću postoje konkretne inicijative kako je li nasljedovati životni primjer Svetoga Franje Asiškoga u konkretnosti ovoga našega sadašnjega svakodnevlja u kojem živimo.
Da ne bih zaboravio, gdje se ljudi mogu javiti? Hoće li to biti negdje obznanjeno? Jer ako nemate baš promidžbu, onda će ljudi ostati uskraćeni za informaciju. Evo, sljedeći tjedan očekujemo izdavanje prijavnog obrasca koji će biti dostupan na našim Facebook stranicama, odnosno našoj društvenoj mreži gdje komuniciramo sa svim sudionicima. Također na našoj web stranici možete se javiti u mail i u svim županijama imamo zapravo županijske organizacijske jedinice gdje predstavnik predvodi organizaciju svoje županije, tako da popis svih imena, lokacija, linkova se nalazi u našoj grupi. Za sad i stablo ne budi panje. Ja vam želim uspjeh u tom smislu. Hvala. Doktore Turza, Papa Franjo je objelodanio encikliku Laudato Si, to je hvaljen budi, ali od prosinca prošle godine vi ste voditelj projekta Cro Laudato Si. Dakle, mogu reći, jedan od sličnih ciljeva, kao što je ovdje Mateja napomenula, je zapravo osvijestiti prvenstveno naše suradnike koji djeluju u projektu, to je Nacionalno bratstvo Franjevačkog svjetovnog reda i Franjevačke mladeži. Znači, projekt je, ajmo reći, prvenstveno zamišljen za njihove članove, ali onda za sve koji se žele uključiti. Dakle, mi želimo osvijestiti članove Franjevačkog svjetovnog reda i sve ljude dobre volje o potrebi da se promijene stilovi ponašanja, kao što to spomenuta enciklika piše, odnosno Papa Franjo piše u enciklici, i da jednostavno mijenjaju ljudi stilove životnog ponašanja. Onaj drugi dio aktivnosti naših je taj znanstveni dio da smo mi provodimo znanstveno istraživanje i online i na terenu istovremeno, koje traje do blagdana Svetog Franje, upravo 4. listopada, pa ju pozivam da se poprati naša Facebook stranica Cro Laudato Si, ispuni anketni upitnik ko nije, stariji od 18 godina, i želimo tamo vidjeti imaju li, opet kažem, prvenstveno članovi Franjevačkog svjetovnog reda, ali i svi drugi, dakle vjernici, nevjernici, imaju li već neke ekološke navike, jesu li spremni mijenjati svoje navike, i neka tražimo razmišljanja i stavove što o pontifikatu Pape Franje, što o poznavanju enciklike itd. Dakle, nama je glavni cilj osvijestiti, a to je zanimljiv zapravo podatak da postoje istraživanja, dakle empirijske istraživanja, upravo što je Mateja rekla, da što su ljudi više svjesni problema, to su više spremni mijenjati vlastite navike, čak i izdvajati financijski, dakle investirati u određena, možemo reći, u svoje kućanstvo itd. U našem projektu mi smo predlagali od prosinca do svibnja, dakle predlagali smo različite jednostavne aktivnosti u kućanstvu, da kako do tih preporuka smo došli u suradnji sa i znanstvenicima iz drugih institucijama koji se tim područjima bave, pa smo predlagali jednostavne aktivnosti kako štedjeti, recimo, u mjesecu štednje vode, kako štedjeti vodu u kućanstvu, kako štedjeti električnu energiju itd. Ali to su bile sve jednostavne aktivnosti, dakle i najstariji član Franjevačkog svjetovnog reda je to mogao provoditi. Dakle, nismo mi predlagali neke velike investicije. A zapravo da ljudi usvoje te navike ponašanja kako bi pridonijeli očuvanju okoliša, s time da je specifičnost ovoga projekta, to je onaj jedan diskurs koji ulazi sada, rekao bih, u tu priču intenzivno s ovom enciklikom, da zapravo sad Papa Franjo na temelju govora njegovih prethodnika kaže da je to zapravo jedan vjernički zadatak i obveza. Dakle, da to nije neko sporadično pitanje, da je to temelj, ako hoćete, i vjerničkog kreposnog života, dakle, briga za okoliš. A što onda kada ljudi kažu da to nije važno, da nije važna štednja vode, struje? Pa, mislim, mogu ljudi govoriti što god žele. Dakle, mi poštujemo. Ljudi imaju slobodnu volju. Ali ovdje je važno upoznati da se jedan ipak, kako god uzmete, još uvijek moralni autoritet, vodeći autoritet moralni svijeta, dakle Papa, rimski prvosvećenik, poziva sve ljude dobre volje da mijenjaju ponašanje, to je jedna stvar. A druga stvar je da on opet u jednoj enciklici, to je u crkvenom dokumentu koji ipak ima visoku vrijednost u dokumentima ako gledamo. Dakle, on nije nekakva izjava ili papina kateheza. To je jedan ipak encikličko pismo upućeno svim kršćanima cijelog svijeta i tu ih na neki način poziva, dakle obvezuje. Dakle, ako ste vi kao kršćanin, meni to govorite, ja vam mogu reći pročitati encikliku, Papa na temelju svojih prethodnika vam želi nešto poručiti. Ali imate li možda potrebe još produbiti, malo još pojasniti, što je to ekologija prema papinoj enciklici? Pa dakle, ekologija, on koristi jednu sintagmu cjelovita ekologija. Možemo reći, to je jedan vid ekologije. Dakle, ekologija je općenito znanost koja proučava organizme u okolišu i odnose među njima. Dakle, a on ovdje jedan želi istaknuti drugi vid da se uzme u obzir još više ljudska dimenzija,
utjecaja na okoliš i tako dalje, i društvena dimenzija. Dakle, da mi zajedno ispitamo kao ljudska civilizacija kakve mi to imamo obrasce ponašanja da onda utječu na okoliš i kakve mi to stvaramo društvene poretke, a onda i ekonomske sustave da oni proizvode, ako ćemo prema enciklici gledati, tumačiti, jedan potrošački mentalitet koji zapravo, a možemo reći, ništa mu nije sveto. Jel? Dakle, to je, možemo reći, specifičan zadatak koji donosi pred nas Papa Franjo. Neki će postaviti pitanje od čega živjeti onda ako je sve ekološki nedopušteno? Pa, ja bih rekao da jednostavno treba se proći jedan, što bi rekli, working progress. Dakle, jedno vrijeme je potrebno da ta ideja zaživi. Pogotovo bih rekao, pa čak i u katoličkom svijetu gdje je postoji jedno judeokršćansko nasljeđe da smo mi zagovarali zapravo da treba podložiti zemlju i vladati nad njome. Dakle, to Papa direktno odbacuje. Dakle, taj stav da smo mi vladari, gospodari zemlje, on kaže to je jedno krivo tumačenje koje se bazira na knjizi Postanka 1.28. Dakle, osim što je Bog ga postavlja čovjeka i daje mu jednu kraljevsku dimenziju, a kraljevi vladaju i upravljaju, ali s druge strane on ga uzima u drugom izvješću o stvaranju, postavlja u taj vrt i kaže sad ga obrađuj i čuvaj. Dakle, radi se o jednoj, rekao bih, sinergiji, međusobnom odnosu koji treba stalno rasti. Ovdje, kažem to, čak i u vidu kreposnog života jako bitno. I onda ćemo vidjeti da jednostavno doći ćemo na kraju da to nije tako zapravo. Da mi imamo sasvim mogućnosti ili čitavu plejadu mogućnosti da zapravo živimo kako želimo, poštujući prirodu. Dakle, od toga, dakle, što je zanimljivo vrlo, Papa daje konkretne savjete. Dakle, vi nekad imate dojam da čitate neke upute, klasične upute iz ekološkog priručnika. Dakle, on tamo kaže, dakle, mi možemo svi zajedno utjecati na i čak društvene poretke. Dakle, mi smo imali u mjesecu prosincu, možemo reći unutar projekta, kampanju da se nedjeljom u dućan, odnosno u trgovine, u trgovačke centre, čak i ako se ne kupuje u njima. Dakle, ta jedna, možemo reći, briga za okoliš je jedna veća priča, dakle, jedna veća koja uključuje i društveni i onda i ekonomski poredak i uključivanje svakoga. Da čujemo gospođu Mateju. Ja bih rekla da je prvenstveno potrebno zadovoljiti edukacije, potrebe za edukacijama, kako bismo na pravilan način kreirali stav prema klimatskim promjenama. Naša ciljana demografska skupina su djeca i mladež. Isključivo iz tog razloga, zato što oni kad dolaze kući svojim obiteljima prenose i široj zajednici ono što su naučili. A djeca su, znamo svi, najlakše, oni najviše upijaju i prenose nama odraslima. U raznim nacionalnim, europskim i globalnim strategijama postoje odgovori kao odgovori na utrku sa klimatskom krizom. Jedan od tih odgovora je zapravo sadnja stabala. Na taj način možemo zaustaviti širenje vremenskog perioda šumskih požara, zaustaviti migraciju štetnih vrsta nametnika, migraciju invazivnih vrsta. Također spomenula bih da je vrlo bitno imati ovdje na umu da se, kad smo kod održivog gospodarenja zemljom, radi o tome da se tu više sektora preklapa. Tu su i građevinski, zdravstveni i prometni sektor, šumarstvo, ribarstvo, gospodarsko i socioekonomski sektor. Odnosno, oni se svi u toj održivoj priči preklapaju. Dakle, potrebno je djelovati u više područja istovremeno. Kako djeca upijaju to što im nudite, to što im govorite? Direktnim socijalnim uključivanjem. Dakle, djeci dajte direktan primjer i oni će to usvojiti. Upravo to sad... Jel to, uprosto, primjenjujete i kod svoje djece? Da, primjenjujem. Mi živimo na selu, imamo i voćnjak i vrt i hranimo životinje. I djeca kad su vani u dvorištu, oni zapravo najviše upijaju i žive u skladu sa prirodom. To je zapravo cilj i poanta svega što želimo prenijeti, da se ljudi više približe prirodi, sebi, duhovnom i osobnom razvoju kroz nekakva socijalna uključenja u ekološka pitanja i da daju svoj doprinos u ovoj klimatskoj krizi. Usred ekonomske krize koja nas je zadesila, sad i zdravstvene, moramo sami sebi priznati da je prisutna klimatska kriza.
Smijem li dodati, blago njima, mislim na djecu. Da. Doktore Turza, predstavnici europskih biskupskih konferencija u Briselu u lipnju prošle godine suglasili su se zapravo potrebi za ekološkim obraćanjem. Što se po tim mislilo? Dakle, Vijeće biskupskih konferencija Europe zapravo je ponovilo opet apel iz enciklike Pape Franje Laudato Si, gdje poziva kršćane na ekološko obraćanje. A opet tu valja spomenuti, odnosno imate na pameti da zapravo Papa Franjo tu koristi sintagmu od pokojnog pape Svetog Ivana Pavla II. Iz 2001. čini mi se godine, iz jedne kateheze početkom siječnja. On poziva sve na globalno ekološko obraćanje. Sad, kad Papa Franjo u broju 17 enciklike govori o ekološkom obraćanju, on zapravo, možemo reći, i opisuje kome bi to obraćanje bilo potrebno. Dakle, kad se govori poziva na ekološko obraćanje, to se ne odnosi na sve. Dakle, imate kršćana kojima nije potrebno ekološko obraćanje. Dakle, ja ih poznajem. Imamo, rekao bih, u Hrvatskoj jednu tradiciju, možda koja nije mainstream, ali koja, pogotovo u Franjevačkom crkvenom redu, dakle, imamo Franjevački institut za kulturu mira, Fra Bože Vuleta i sve što oni rade, i publikacije koje rade. Evo, pozdravljamo ga na ovaj način. Tako je, da. Imamo također doktora Fra Juru Radića, koji je umro 1990. godine zbog koga je uopće došlo da Biokovo postane park prirode, koji je poznati ekolog, malakolog, botaničar. Dakle, imamo neku tradiciju. Da. Da. Dakle, crkva je, rekli smo, imala veliku ulogu u povijesti, ali bome ima i danas. Da, ima i danas. Dakle, ako se mogu vratiti samo, dakle, to su vjernici u broju 217. Kaže Papa Franjo, otprilike ovako parafraziram. Dakle, postoje vjernici koji su u molitvi predani i baš kršćanski zauzeti. Međutim, kaže, pod izlikom realizma i pragmatizma, dakle, to im nije možda praktično poštivati sve ekološke proizvode i tako dalje. I onda oni, dakle, po tom pitanju njih to zapravo ne zanima. Imamo s druge strane pasivne koje su potpuno indiferentni, pa tako i prema ovom pitanju. I nakon toga kaže, dakle, njima je potrebno ekološko obraćanje. Dakle, ja bih rekao da je to zapravo izazov za cijelu crkvu i s time se suočavaju, ja bih rekao, biskupije diljem svijeta i da je to izazov također za crkvu Hrvata ili katoličku crkvu Hrvatske. Ali i za svakog čovjeka. I za svakog čovjeka. Mi kažemo za svakog čovjeka dobre volje. Tako. Nećemo nametati da netko mora biti vjernik, ali može biti čestit i odgovoran čovjek i da ne ide u crkvu. Tako je. Tako je. Ljudi, mislim da teško mijenjaju navike, posebno teško mijenjaju one loše navike. Kako onda potvrditi i potvrđivati da je zemlja naš zajednički dom? Ja bih htio da se oboje na to referirate. Zapravo nemam konkretan odgovor na to pitanje. Rekla bih da svaki čovjek koji je rođen na ovoj zemlji jest građanin zemlje i njegova je dužnost da je očuva. Dakle, tu se možemo referirati i na šume, i na jezera, i na mora. Potrebno je zadovoljiti potrebe sadašnjih generacija bez da ugrozimo potrebe budućih generacija. Ako djelujemo danas preventivno, možemo zaustaviti u nekom srazmjeru klimatske učinke, odnosno naše ranjivosti, i kasnije u budućnosti sami sebi olakšati ono što nas čeka, jer to smo sami sebi priredili. A čime najviše ugrožavamo? Svojim ponašanjem, svojim nedjelovanjem, nezainteresiranošću. Imate li možda konkretan primjer? Mnogo ih je. Da. Mnogo ih je. Sve loše navike zapravo trebalo bi iskorijenja. Kolektivno je puno lakše to mijenjati. Zato što, kao što sam rekla prije, sinergijskim učinkom djelujemo na druge. Ima onaj fini citat, budi promjena koju želiš vidjeti u društvu. Dobro, Turza. Ja bih rekao da mislim, odgovora zapravo nekog konkretnog nema, ali postoji nada da buduće generacije, ako već ne mogu starije, zapravo nauče se ili ne nauče, koliko više usvoje obrasce ponašanja u skladu sa promjenama u kojima se nalazimo. Dakle, upravo ovo što kolegica Mateja radi, dakle, edukaciji mladih. Mi smo slično uveli na Hrvatskom katoličkom sveučilištu za studente jedan kolegij cjelovita ekologija, odnosno na engleskom je jeziku, gdje upravo želimo prenijeti tu jednu svijest o potrebi jednog drugačijeg vida ponašanja. Ono što, rekao bih, Papa Franjo zapravo radi, on to izvrsno pogađa. Dakle, njemu je, rekao bih, sasvim jasno da treba mijenjati mentalitet prvenstveno među mladima.
vezano za encikliku je bio jedan projekt prije lockdowna, je trebao biti, čini mi se, u ožujku, takozvani Franjevačka ekonomija. On je odgođen za kraj ove godine i ići će, čini mi se, online. Dakle, u smislu, on je zapravo spada u koncept enciklike Laudato Si, koja kaže da je sve povezano, pa tako i naša ekonomija, koja se onda odnosi i na, možemo reći, pojmove poput klimatske nepravde i tako dalje. I on poziva mlade do 30 godina da dođu u Rim, dakle prije lockdowna, gdje će doći svjetski vodeći i Nobelovci ekonomisti, i to mlade ekonomiste, studente ekonomije, svi koji se bave NGO sektorom i tako dalje, da dođu i da zapravo usvoje tu jednu novu svijest da se zapravo nalazimo već u klimatskim promjenama koje štete na naš okoliš i s kojima ćemo se mi sve više suočavati, a zapravo sad našim ponašanjem možemo učiniti, kao što je Mateja rekla, da poštujemo tu, Papa ju zove, međugeneracijsku solidarnost, dakle, i pravednost. Dakle, da mi sada zapravo ne trebamo koristiti tolike resurse, nego trebamo ostaviti za buduće generacije. Mi trenutno to ne radimo. Dakle, mi trenutno trošimo još uvijek koliko god stignemo. Što mislite, hoće li nakon ove emisije ljudi posegnuti za knjižicom koja nije tako, nema puno stranica, Laudato Si, da će tu encikliku pročitati? Pa evo, ja se nadam, ja sam siguran da netko hoće, ali zapravo ja sve pozivam da prouče, mislim, što govori vodeći, kažem, autoritet 1,2 milijarde katolika diljem svijeta. Evo. Idemo završno pitanje. Slika svijeta se neminovno mijenja, nižu se apokaliptične slike. Što nam je činiti? Ne širiti paniku. To je najbitnije. Dobro. Da, opet ponavljam. Kreiranje pravilnog stava prema klimatskim promjenama i prilagodbi na isto. Dakle, moramo prvenstveno zadovoljiti potrebe za edukacijama. Bez obzira na sve filmske scene, apokalipsa i raznih dokumentaraca, nema mjesta panici, još uvijek imamo prostora za manevar, ali moramo djelovati sad. Doktore Turza? Pa, mogu samo reći, dakle, te scene nisu nepoznate kroz povijest. Dakle, velike, ne znam, tuče, najezde nekih i tako dalje. Ali, skakavaca i tako. Tako da. Ali one su, što se sad događa, da su one sad učestale. Dakle, to je pokazatelj jedan da smo, ajmo reći, u problemu. Ono što možemo je zapravo djelovati na svim razinama, ili što bi rekli, udarati sa svih strana. Dakle, možemo izdjelovati na osobnoj razini. Ovdje u kontekstu Laudato Si je to jedna vjernička razina, dakle, i moliti za naš planet i tako dalje. Druga razina da djelujemo u svojoj obitelji, dakle, usvajajući nove obrasce ponašanja. Dakle, to su već dva koraka. I treće, da djelujemo koliko god moguće u javnom sferi, evo što zapravo mi pokušavamo, ali onda i neko koji je na drugim nekim pozicijama, bilo lokalnim odlučivanjama političkim, da i oni tamo djeluju. Jer ovi mladi koje mi danas ili Mateja bude u sljedećem mjesecu odgajala i prenosila, oni će za 20 godina moguće biti vaš župan ili tako dalje. Ne? Da. Neka ljudi pročitaju encikliku Laudato Si, to je prijedlog, ne naredba, i ja želim da ovogodišnja akcija ima još veći uspjeh, da ima još veći interes i da zasade što više raznovrsnog drveća. Hvala. Također pozivamo sve na kampanju i na sudjelovanje. Hvala vam lijepa za sudjelovanje u ovoj emisiji. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Do idućeg petka. Srdačan pozdrav.